Veljača koja je na sreću iza nas donijela je nastavak negativnih trendova što se nezaposlenosti tiče. Tako je u Brodskom područnom uredu registrirano 19.733 nezaposlenih, dok je iz evidencije nezaposlenih izašlo 718 osoba, što je za 11,9% manje nego u istom mjesecu prošle godine. Na području ispostave Slavonski Brod tijekom mjeseca veljače zaposleno je 385 osoba, što je za 10,3% više u odnosu na isti mjesec prošle godine, ali isto kao u prethodnom mjesecu. Nastavlja se ovaj trend da se više osoba prijavilo tijekom mjeseca nego odjavilo iz evidencije nezaposlenih, tako to zapravo ako gledamo svake godine je veljača taj mjesec gdje se taj trend i zapravo i završava. Već od ožujka, ako gledamo i prethodne godine, taj broj nezaposlenih bi trebao padati, odnosno i sam odljev bi trebao biti veći od priljeva u registranu nezaposlenost. Tijekom veljače prijavilo se 1035 osoba, znači u odnosu na 718 koje se odjavilo. 46% novo prijavljenih je došlo direktno iz radnog odnosa i to najviše iz prerađivačke industrije, građevinarstva i trgovine na veliko i na malo. U veljači je 13,3% od ukupnog broja nezaposlenih koristilo novčanu naknadu, od toga 1809 osoba u ispostavi Slavonski Brod, 730 u ispostavi Nova Gradiška i 88 u ispostavi Okučani. I dalje je više nezaposlenih žena. Bilo je registrano 10.726 žena, odnosno 9.007 muškaraca. Ako gledamo dobnu strukturu nezaposlenih, i dalje najveći broj nezaposlenih čine osobe u dobi od 20 do 29 godina. Njih je bilo registrano u ukupnoj nezaposlenosti 28,4%. Da nije sve tako crno, svjedoči broj slobodnih radnih mjesta koje nude poslodavci. Evidentirana su zapravo 432 slobodna radna mjesta, a najveći broj je došao iz djelatnosti zdravstvene zaštite i socijalne skrbi, građevinarstva i prerađivačke industrije. Evo, kao što možete vidjeti, i velik broj osoba na Zavodu za zapošljavanje govori i o tome da pripreme za sezonu su zapravo već i počele. Važnost sezonskih poslova iz godine u godinu raste, a na sreću do sezone još kratak put, tijekom kojega će ipak mnogi jedva spajati kraj s krajem.